Dobar dan svima. Danas ćemo se potruditi pokrenuti jedan kotač automobila koji će biti prezentiran vrlo jednostavnim linijama. Radit ćemo na način da ima što manje felgi na tom kotaču kako bi se mogla primijetiti rotacija kotača. Nećemo pretjerivati sa felgama. Otvorili smo FMS logo i u uređivaču teksta napisali prvu proceduru koja se zove kotac. Nećemo koristiti naša slova u nazivima procedure. Unutar same procedure imamo jednu jedinu komandu set heading 270, dakle komanda set heading 270. Ona je vrlo jednostavna komanda koja okreće kornjaču za 270 stupnjeva počevši od sjevernog pola našeg logo svijeta ili kornjačinog svijeta. Kako bismo pojasnili o čemu se radi, imamo upisanu u komanderu set heading komandu, što je zapravo isto kao skraćeni oblik seth. Dakle, u komanderu se nalazi set heading 0. Što to znači? To znači da kad izvršimo tu komandu, kornjačina glava će se okrenuti prema nultom stupnju, to jest direktno prema sjeveru našeg kornjačinog svijeta. Isto tako, ukoliko napišemo set heading 45, to znači da će se okrenuti za 45 stupnjeva ili prema 45. stupnju, što bi u našem kornjačinom svijetu bio sjevero-istok. Naravno, ukoliko želite vidjeti kako to izgleda, upisat ćete komande fd100 i bk100. Nastavljamo dalje i upisujemo set heading 90 ili možemo sad već ostaviti samo set h kao skraćeni oblik, što je isto. Znači, okrenut će se kornjača prema, odgovorite sami, prema istoku kornjačinog svijeta. Opet, ukoliko želimo provjeriti je li to bilo točno, pomakli smo kornjaču za 100 koraka ili 100 piksela unaprijed i vratili je unatrag za 100 koraka. Znači, ukoliko tako nastavljamo, možemo napisati set heading 180, pritisnuti Enter umjesto klikanja na izvrši i kornjača će se okrenuti prema jugu kornjačinog svijeta. Pokrenemo ponovo komande fd100 i bk100 i dobit ćemo liniju crtu koja ide prema jugu kornjačinog svijeta. Ako pogledamo uređivač teksta i vidimo našu proceduru novu, koja se zove kotac, ona čim se pokrene, namješta ili usmjerava glavu kornjače prema 270. stupnju. Možete li odgovoriti prema kojoj strani kornjačinog svijeta će se glava kornjače okrenuti ukoliko pokrenemo proceduru kotac? Naravno, u logu ne trebamo pisati velikim tiskanim slovima. Ukoliko smo tako i napisali u uređivaču teksta, jer će kornjača ili logo će izvesti svejedno tu komandu. Znači, odgovor na pitanje prema kojoj strani svijeta, kornjačinog svijeta, će se okrenuti glava kornjače ukoliko pokrenemo ili izvršimo ovu komandu ili novu proceduru. Dakle, idemo izvršiti i naravno to je
prema zapadu. Neovisno o kotaču možemo pokrenuti opet FD100 BK100 na izvršavanje. Ponovimo, koju komandu za usmjeravanje kornjačine glave moram upisati kad želim promijeniti usmjerenje kornjačine glave bez LT ili RT? Set heading ili set H. Koliko stupnjeva moramo upisati kao ulazni podatak za tu komandu da bi se kornjačina glava okrenula prema nultom stupnju ili prema sjeveru? Znači, treba upisati nula. Ukoliko smo to obavili, kornjača je opet okrenula svoju glavu prema nultom stupnju. Podsjetimo se, komanda TS briše grafički dio kornjačinog svijeta i usmjerava prema nultom stupnju glavu kornjače. Znači, bez obzira kako je usmjerena kornjača, bez obzira koliko smo išli naprijed i u kojoj poziciji je kornjača, ponavljamo, TS će izbrisati grafički dio logo svijeta i dovest će kornjaču u poziciju home-a ili kuće ili home poziciju i okrenut će kornjačinu glavu prema nultom stupnju. Znači, evo, možemo ovako, RT89 i opet ćemo kornjaču poslati za 200 koraka naprijed. I sad jedno pitanje koje je dosta važno, pogotovo za animacije, ukoliko radimo animacije, to je koja komanda briše crteže ili linije koje postoje u kornjačinom grafičkom dijelu ekrana, a da se ne vraća kornjača u početni home položaj i ne okreće se smjer kornjačine glave prema nultom stupnju ili sjeveru. To je komanda clean. Dakle, ova komanda kao se briše crteže, međutim ostavlja kornjaču na istoj poziciji gdje se nalazi. Imamo novu komandu kotač ili proceduru kotač koju smo preradili na način da ukoliko je pokrenemo dobit ćemo stilizirani kotač kola ili automobila. Kao što vidimo, set heading je ostao, međutim tu smo dodali sa circle 100 koji crta ovu vanjsku kružnicu i circle 90 koji crta ovu unutrašnju kružnicu. Pomoću repeat 8 uspjeli smo nacrtati felge. Zapamtimo da je set heading bio 270 prema zapadu i iz te pozicije je počela kornjača crtati felge kotača, znači 8 puta je ponovila, 45 stupnjeva je okret unutar ugla tih zagrada gdje se unutar repeat komande koristi FD90, BK90 i RT45. Znači, ovaj dio nam se ponavlja 8 puta. To jest, dobit ćemo prvu felgu, okrenut će se kornjača za 45 stupnjeva, drugu, treću, četvrtu i tako dalje. I nakon 8 puta kornjača se vraća natrag u poziciju za crtanje kotača. Ukoliko ovaj sada kotač izbrišemo pomoću komande CS, onda bi se kornjačina glava okrenula ponovo prema sjeveru. Što znači da bi poništili heading 270. Zbog toga na početku kotača uvijek stavljamo ili postavljamo kornjaču usmjerenu prema zapadu. Znači, CS brišemo i možemo ponoviti ponovo kotač, dobit ćemo opet isti crtež.
Međutim, nama je cilj da se taj kotač pomiče. Znači, nećemo koristiti cs, nego ćemo koristiti clean komandu koja će izbrisati kotač. Nakon te clean komande možemo pomaknuti kornjaču za određen broj koraka, mi ćemo staviti 5 i spustiti pen down, jer bi nakon toga kornjača trebala ponovo crtati. Ukoliko to obavimo, ponovimo kotač, ponovimo opet clean, ponovimo kotač, ponovimo opet liniju clean, ponovimo kotač, možemo tako dalje nastaviti. Što se dogodilo? Jeste li primijetili bilo što zanimljivoga? Kao što vidite, ja sam upisao komandu home koja je vratila kornjaču iz zadnje pozicije u centru kotača na početnu home poziciju. I kao što vidite, home također, komanda home, okreće glavu kornjače prema nultom stupnju ili prema sjeveru. Dakle, vratili smo natrag kornjaču. Ukoliko želimo, možemo, primijenivši ovaj princip, pokrenuti kotač da se on pomiče u smjeru zapada. Jednostavno upišemo sljedeću liniju, repeat 10, kotač, clean, pen up, FD5, pen down. I nakon pokretanja vidjet ćemo da se kotač pomiče prema zapadu, to jest 10 puta se crta kotač, briše trenutno stanje i pomiče za 5 koraka unaprijed, naravno s podignutim perom ili olovkom. To će se izvesti dosta brzo jer nema zaustavljanja, nakon crtanja nema zaustavljanja prije samog brisanja. Pogledajmo. Dakle, vrlo brzo se to dogodilo. Ukoliko želimo popraviti ovu situaciju, upisat ćemo ponovo istu komandu, možemo povećati na 20 ponavljanja i nakon crtanja kotača, a prije brisanja, stavit ćemo wait komandu koju možemo upisati broj kojim ćemo odrediti koliko će se trenutačno zaustaviti daljnje izvođenje procedure, to jest daljnje izvođenje našeg programa. Pritisnimo izvrši i dobijemo simulaciju pokretanja kotača. To bi bilo za danas dovoljno. Proučite malo primjer i pokušajte unaprijediti primjer. Hvala na pažnji.